Svoj kvalifikacijski ciklus za Euro 2013. godine započeli su i mladi reprezentativci do 21. godine. Prvi suparnik u skupini, Gruzija. Šuškovi zabranici istrčali su pred preljepi, ali i ne baš ispunjeni stadion hrvatskih vitezova u Dugopolju. 5 minuta prije početka susreta, jaka kiša natopila je teren i pretvorila ga u klizavu površinu. U takvim teškim uvjetima u početku su se bolje snašli nogometaši Gruzije. Nakon početnog odmiravanja snaga u 5. minuti, prvi udarac na gol i pogodak. S 25 metara lijepo je opalio Tarkinšvili. Kalinić nemoćan. Naši nogometaši pokušavali su se dodavanjima probiti do vrata Gruzije, no teren jednostavno nije dopuštao pas igru. U vrhu napada bili su Lendrić i Vukušić. U 17. minuti izglednu priliku ima Ivan Lendrić. 4 minute kasnije pokušaj Vukušića završava preko gola. Rano primljeni gol natjerao Hrvatsku na ofanzivnu igru, što je odgovaralo Gruziji koja je prijetila kontrama i polukontrama. Kod gostiju najviše su bili raspoloženi Šekiladze i Kazašvili, no svoju večer imao je i naš Lovre Kalinić. U nastavku prvog dijela igra hrvatske reprezentacije malo se poboljšala. U 30. minuti iz prekida glavom puca Renato Kelić, no vratar Gruzije Makaridze vadi loptu s gol crte. 2 minute prije kraja prvog poluvremena akcija Čop Lendrić, no rezultat ostaje isti. U prvom dijelu utakmice požutila su trojica naših, Jozinović u 7., Celjak u 40. i Vukušić u 45. minuti. Svjestan potrebe za promjenama u igri, izbornik Šušak u slačionici prije početka drugog dijela ostavlja Trebotića i Lendrića, uvodi Kovačića i Tičinovića. Ulaskom Kovačića igra dobiva na svježini i konkretnim akcijama. U 5. minuti nastavka pokušaja Demija. No Gruzija i dalje prijeti. U 51. minuti u prilici je ponovno raspoloženi Šekiladze. Kod naših prijete Vujčićevića, zatim i Jozinović. Bilo je tu još pokušaja, no ono što je nedostajalo bila je realizacija. Šušak pojačava napad, vadri Vedrana Celjaka i uvodi Petra Sliškovića. Priliku drugog poluvremena za pogodak imaju u 73. minuti Ante Vukušić, a nakon njega i Duje Čop, no gruzijski vratar spreman. Do kraja utakmice, 82. minuti, gosti su s Dugopolja mogli otići i s većom golorazlikom. U izglednoj prilici našao se Đelamidze, no pravovremena intervencija Kalinića spasila je Hrvatsku od još većeg poraza. 2 minute kasnije gosti ponovno prijete. Do kraja još nekoliko poluprilika naših, no rezultat se ne mijenja. Gruzija iz Dugopolja zasluženo odlazi s 3 boda, a Hrvatskoj ostaje gorak okus početka kvalifikacija. Izgubljene bodove morat ćemo pokušati nadoknaditi utakmicama protiv ostalih reprezentacija u skupini Španjolske, Švicarske ili Estonije.